Četvrti dan požara na Staroj planini. Gori cjelokupna šuma oko Kurtulskog vodopada. Mi smo ovdje jučer bili, ovdje nije bio ni traga požaru. Požar je bio na nekih 2 km iznad. Evo preko puta šuma gdje smo jučer ugasili je nekih 2-2,5 km požara. Noća se to sve povratilo i spustilo dodatnih 2 km ispod. Kao što vidite, gori sa svih strana. Jedino je dobro što će goriti ovdje do reke, pa će onda morati da stane.